Ako nekim slučajem počinite kazneno djelo, kad vas policija uhiti, prvo ćete završiti iza ovih vrata. Pratit će vas budno oko sigurnosnih kamera, a u slučaju potrebe na raspolaganju vam je SOS tipka. Znači, nadležna policijska postaja koja doprati uhićenika u naše pritvorske jedinice, daljnju brigu o uhićenoj osobi preuzimamo pritvorski nadzornici, mi znači ovdje na radnom mjestu. Oni će vas potom upoznati s razlozima privođenja, odnosno njihovom sumnjom u vaše počinjenje određenog kaznenog djela. Prilikom zaprimanja uhićenika u pritvorsku jedinicu dužni smo poznati uhićenika o njegovim pravima, znači sa takozvanom poukom o pravima uhićenika, koja sadrži niz prava, između ostalog pravo na branitelja, pravo na izvješćivanja obitelji ili osobe koju oni odrede, pravo na izvješćivanja ako se radi o počinitelju kaznenog djela, odnosno stranom državljaninu, pravo izvješćivanja nadležnog diplomatskog predstavništva i niz drugih prava. Među tim pravima je pravo na slobodan razgovor s odvjetnikom, mogućnost održavanja osobne higijene, prehrana od 3 obroka dnevno koja zadovoljava sve prehrambene standarde, neprekidan odmor u trajanju od 8 sati i to u posebnom dvorištu ili drugoj prostoriji odvojenih od sobe u kojoj pritvorenik inače boravi. Prostorije pritvorske jedinice koje služe za boravak osoba kojima je oduzeta sloboda kretanja obnovljene su prije 5 godina u skladu sa standardima i pozitivnim zakonskim propisima. Standardi su po preporuci pučke pravobraniteljice i Europske komisije za zaštitu ljudskih prava. Prema tim standardima svaka prostorija Dubrovačke pritvorske jedinice je čista, suha i dovoljno prostrana, te sadrži dnevno i umjetno svjetlo. Istovremeno, uhićeniku je u svakom trenutku dostupan sanitarni čvor, krevet te namještaj koji pritvoreniku omogućuje sjedenje i konzumiranje hrane. Kada se sve to zbroji, uvjeti u Dubrovačkoj pritvorskoj jedinici su iznad prosječni, ali bez obzira na njih, pokušavajte izbjeći u širokom luku te u nju zaviriti samo putem naše televizije.